Makedonija je zemlja kroz koju su kroz tisućljeća prošle mnoge vojske, znanstvenici, istraživači, trgovci. To je i zemlja koja ima potvrđene arheološke nalaze iz svih znanih era i epoha čovečanstva. Od najstarijeg jezera u Europi preko prastarih megalita do lokaliteta na kojima je bilo aktivno rudarstvo, u Makedoniji je sve drevno. Prije 13 godina u emisiji Na rubu znanosti koja se bavila drevnim rudarstvom Balkana predstavljen je jedan tajanstveni lokalitet. Geoglif u mjestu Kanda u opće poljskoj regiji u Makedoniji. Ubrzo su napravljena i prva neinvazivna arheoakustička istraživanja pa i 3 znanstvena rada, pokušavajući ustanoviti predstavlja li geoglif doista datum rođenja Aleksandra Makedonskog, te utvrđujući da doista postoje i prostorije u geoglifu. Ta istraživanja i ona drugih lokaliteta radio je Nikola Ristevski, s kojim smo sastanak dogovorili ovdje, gdje je sve i počelo. Na rubu znanosti. Dobro večer. Više od desetljeća aktivno istražujete prirodne resurse i kulturno nasljeđe Ovče polja i Makedonije, pa ćemo od tuda negdje krenuti. Iz šireg u uže, iz uže u šire, svi putevi onako vode u Rim, u ovom slučaju svi putevi vode u Makedoniju. Nema se kuda.